prve dvije kaznene prijave od centra, danas sam predao, sad prije 15 minuta, predao sam DORH-u, dvije kaznene prijave, jedan je za zločin u Bijelom polju, a drugi je zločin u Vukovaru. Jučer sam državnoj odvjetnici koja je bila u Saboru, kad sam vidio izvješće iz 2021. godine gdje je 35 kaznenih prijava za ratni zločin, samo 35, nažalost, rekao sam da će centar biti na usluzi, da će biti partner, ne da mislim da će mi biti neprijatelji, da ćemo biti partneri, i rekao sam da će centar popraviti statistiku što se tiče ratnih zločina. Zločin u Bijelom polju, nažalost, upali su 1991. godine, u 9. mjesecu, upali su u kuću civile, kod dva civila hrvatske nacionalnosti, i čovjeku su izvadili nožem zube, zlatne zube. Taj čovjek, pošto je kasnije prošao tu kalvariju, preživio je, ali nažalost napravio suicid. To je ono što cijelo vrijeme pokušavam reći kad sam u politici, da ta nepravda, to neprocesuiranje ratnih zločina dovodi do takvih stvari da ljudi zbog nepravde dignu ruku na sebe. To nije dobro, to treba mijenjati. Centar će to, siguran sam, u ovo promijeniti. Ja sam rekao i nadam se, i svaki put ću novinare obavijestiti, neću vas možda pred DORH ovdje zvati, ali ću u Saboru svakako, mjesečno 2 do 3 kaznene prijave će biti svakog mjeseca, pravni tim radi na njima, okupio sam najbolje odvjetnike koje kazneni zakon poznaju i kojima je to primarna djelatnost. Toliko materijala ima da se bojimo da ću zatrpati DORH. A zadnja optužnica koja će zapravo ići, koja se već radi, ali treba jako puno vremena jer jako puno materijala ima, to vam evo sad već mogu najaviti, u 10. mjesecu će ići, gdje nije napravila hrvatska država ono što je trebala napraviti davnih dana, da je procesuirala generalštab JNA koji je sve planirao i izveo na teritoriju Hrvatske uz potporu političkog vrha Srbije. Sve one paravojne formacije koje su djelovale na području Republike Hrvatske, svi dobro znate, od Beli Orlova, od Arkanovaca, od Šešeljevaca, imamo dokumente, centar ima dokumente da su bili neposredno pod zapovjedi JNA, dokumente njihove od JNA, gdje se vidi, pogotovo na primjeru Vukovara, 21.11. kad je Vukovar pao, 20. je pao, a 21. izdaju zapovjed i sve paravojne formacije stavljaju i sele na drugo ratište. Znači, imamo dokumente, optužnica će ići, a od ove dvije optužnice koje sam danas rekao, jedna je za Bijelo polje, druga je za Vukovar. 13.11. znači par dana prije pada Vukovara, je nastao već kaos u našim redovima, pred pad. Pogođen je ukrajinski brod, teretni, riječni brod ukrajinski je pogođen i poginula su dva Ukrajinca, imenom i prezimenom u kaznenom prijavi stoji koja su to dva Ukrajinca koja su poginula i u kaznenoj prijavi stoji dokument ko je naredio, ko je ispalio i ko je to napravio. Očekujem od DORH-a da reagira po kaznenoj prijavi. Centar će pratiti i sva suđenja koja budu, odvjetnici najčešće pratiti i nećemo dozvoliti da kaznene prijave stoje u ladicama DORH-a. Major Kosa, Vojislav Medić, koji se nalazi u istražnom zatvoru u Osijeku. On je bio jedan od zapovjednika logora, kojima sam i sam bio i proveo 9 mjeseci. Svi smo logoraši, nažalost malo nas je. Umiru ljudi u prosjeku sa 54 godine, dali iskaz DORH-u i ovim putem pohvaljujem osječki DORH koji je odradio jako dobru stvar, profesionalno. Dali smo iskaze, samo nažalost još nije podignuta, prihvaćena njihova optužnica na Županijskom sudu u Osijeku. Logoraši, moji prijatelji me zovu svakodnevno, pitaju što je s tim, zašto ne kreće suđenje. Jer nažalost bojimo se
da i ovi koji smo nas jedno 30-ak svjedoka, da nećemo dočekati ako se razvuče suđenje, da nećemo dočekati da svjedočimo. Zato pozivam i ovim putem da se pogotovo takvi procesi gdje je čovjek uhvaćen i sjedi u istražnom zatvoru u Osijeku, da se krene sa suđenjem, da ljudi dočekaju pravdu. Hrvatskim logorašima, gdje je na desetine tisuća prošlo kroz logore, od civila, od žena koje su silovane po logoru, od muškaraca koji su silovani po logoru, nije dobio nitko ništa. Toliko o Andreju Plenkoviću i svima prije njega. Svima prije njega. Ovo je, sad govorim njemu, ali i oni prije njega koji su bili predsjednici vlada od SDP-a, od HDZ-a, nisu napravili ništa. Ja ću to napraviti. Centar će to napraviti. Vjerujte mi, kroz sudske postupke pred hrvatskim sudovima, ako slučajno izgubimo, pogotovo za logore, ićemo na Europski sud za ljudska prava, Srbija to mora platiti. Ne da meni njihov novac treba. Ja sam ga prekrvavo zaradio da bi ga potrošio. Ja, kad dobijem taj novac, ja ću dati za bolesnu djecu, za oboljele od malignih bolesti. Meni taj novac nikom ne treba, ali mi treba presuda da se zna ko je bio agresor, a ko je bio žrtva.